U srednjem vijeku, uostalom kao i prije i poslije toga, bio način osiguravanja egzistencije. Ljudi su gusarili ne zato jer su naročito zli, nego zato jer nisu imali drugoga načina kako osigurati prihode. Venecija je životno važan morski put prema carskom Konstantinopolu mogla održavati samo po istočnoj hrvatskoj strani Jadrana. Rano srednjovjekovna pomorska navigacija bila je prilično nerazvijena, a duža putovanja nisu bila moguća bez čestog zastajkivanja. Bezbrojni hrvatski otoci i uvale bili su stoga jedina moguća veza Venecije s istočnim Sredozemljem, jer je talijanska obala, ravna, nezaštićena i bez otoka, za tadašnje pomorce bila gotovo neupotrebljiva. Hrvatski knez Mislav očito je dobro znao iskoristiti tu Ahilovu petu Venecije. Na samom početku 9. stoljeća došlo je do pokrštavanja dotad poganske slavenske elite na hrvatskim prostorima. O tom procesu svjedoči Višeslavova krstionica, monumentalan krsni zdenac koji je očito bio namijenjen pokrštavanju uranjanjem odrasle osobe, što je obilježje najranijih faza kristijanizacije. Krstionica datira samim početkom 9. stoljeća, te je najljepši, ali i najkontroverzniji spomenik ovoga doba. Naime, ne postoje sigurni dokazi o tome tko je bio Višeslav i kojim je prostorima vladao. No, o krstionici će opširnije biti riječi u posljednjem nastavku ove serije. Pitanje pokrštavanja Hrvata usmjerava nas na područje koje Mislavovu važnost uzdiže iznad vijesti o političkim i ratnim prijeporima s Venecijom. Mislav je, prema svemu sudeći, odigrao možda i presudnu ulogu u pokrštavanju Hrvatske. On je vjerojatno prvi mecena crkve u hrvatskoj povijesti. Za Mislava još trebamo reći da je u njegovo doba očito došlo i do intenzivnijega pokrštavanja Hrvata, o čemu svjedoči gradnja crkvice Svetog Jurija na Putalju, za koju izvor kaže da je nastala upravo u njegovo doba. Crkvica Svetog Jurija na Putalju u Kaštelanskom zaleđu nije sačuvana u izvornom obliku. Spominje je nešto kasnija Trpimirova darovnica, iz koje se može razabrati da je crkvicu najvjerojatnije dao sagraditi knez Mislav, poklonivši je splitskome nadbiskupu. To je prva kršćanska crkva koju možemo izravno dovesti u vezu s hrvatskim vladarima. Iz najranijih vladarskih darovnica vidi se da je jedan od kneževskih posjeda bio u mjestu Bijači pored Trogira. O iznimnoj važnosti Bijača govore i ostaci crkve Svete Marte. Hrvatski vladari su, vjerojatno u prvoj polovici 9. stoljeća, obnovili tamošnju ranokršćansku crkvu te posvetili Svetoj Marti. U crkvi su, osim ulomaka prekrasnoga ciborija, nađeni i natpisi đakuna Gumperta, čije ime otkriva franačko podrijetlo. To je izuzetno važno, jer nam to pokazuje kako je zapravo taj prvi misionarski sloj arhitekture funkcionirao.